Gospođo predsjednice i vrhovna zapovjednice Hrvatske vojske, stožerni brigadir 131. medijske bojne Domagoj Zolak javlja se na dužnost. Otkako ste proglasili izvanredno stanje u zemlji, radimo sve na tome da adekvatno opremimo ovu vojnu bazu na Visu. Da, makli smo sve Titove biste. Da, doveli smo vašeg najdražeg enciklopedista i prosvjetitelja. Da, dovezli smo dovoljno zaliha bljenjaka u prahu za njega da bude miran i sretan. Da, ima dovoljno i za vašeg organizatora rođendana. Kakav bi to bio boravak u bunkeru bez organizatora rođendana? Da, jako vas smo ostavili vani. Rekli smo mu da nema mjesta u bunkeru. I da izdrži. Ali da vas pitam. S obzirom da je sada izvanredno stanje proglašeno, kada će to Hrvatska postati jedna od najbogatijih zemalja na svijetu? Gospođo predsjednice? Gospođo predsjednice? Prekinu. Dobro večer. I nije baš, ali se eto to tako kaže. Gledajte, iskreno, meni se ovo više ne da raditi. Ovo sve. Vi znate da ja, da bi složio ovu emisiju, pogledam sve dnevnike N1 televizije od petka do četvrtka. To je 7 dnevnika koji su po 50 minuta otprilike, znači 350 minuta, skoro 6 sati vijesti o tome kako je u Hrvatskoj neko nešto ukro, neko gubio i otišao na slobodu. O tome kako su se svi iseljavaju iz ove rupčage, kako smo zadnji na ovoj ili onoj listi sreće, bogatstva i optimizma. I onda mi još kažu, pa dobro je to, kao lako ti je raditi emisiju kad imaš materijala. Zbilja! Ali ja ne želim više taj materijal. Hoću ti jedan bez toga da se imam čemu rugat. Truje me ovo, deblja, sekira. Razbolit ću se od ovih sranja. Dosta mi ove lige pravednika. Joj, da. Liga pravde, da. Baš je izašla ovaj tjedan Liga pravde ili ti Justice League, film koji čekam. Valja još otkako sam 89. pogledao Bartonovog Batmana i Donnerovog Supermana. I onda mi napravi tako smeće od filma da sam se osjećao sam se kao da je, ne znam, Louis C.K. izvadio k***c i počeo masturbirat pored mog djetinjstva. Eto, takav je to osjećaj. Pa ako oni mogu prepastiti moje najdraže strip junake, mogu i ja ovu emisiju. Ali budemo mi to kao Warner Brothers sredili u postprodukciji, a? Malo CGI-a, malo reshootinga. Ma bude to već dobro ispalo, zar ne Warner Brothers, a? Nitko od vas neće ni primijeti da smo petljali po emisiji, da. Pa krenimo odmah, od jedne skroz nevezane p***je. Jadranka Kosor koja rokče na televiziji. Gospođa Grabar Kitarović zapravo na neki način načula da postoje možda indicije i da se nekog drugog kandidira u HDZ-u. Možda je to. Možda je ovo neka vrsta prešutnog dogovora. Kakav urnebesan štos? Hej, Jan, ajde ponovi onako na repeatu jacu kako rokče i još poglasniji i to će ljudima biti smiješno. Naša testna publika otkida na roktanje političara. Možda je to. Briljantan sam kao glavešine iz Warner Brothersa. Ajmo još veselije, ajmo prebacit na glazbu. Ajmo ubaci to roktanje u Billie Jean od Michaela Jacksona. Ako ovo nije dovoljno da mi povjerite snimanje nastavka Lige pravde, ne znam što je. Ostat ćemo malo u glazbenim vodama i poslušati filipinskog predsjednika Dutertea koji prepričava jednu Masimovu pjesmu. Bio sam u zatvoru kao tineđer i izašao. U 16. sam godini već nekog ubio. Stvarnu osobu, u tučnjavi, probao sam ju. Tad sam imao 16 godina i to je bilo samo zbog jednog pogleda. Zbog jednog pogleda ja ubijam te. Srećom, kod nas u Hrvatskoj u našoj politici nema rođenih ubojica. Dobro, barem nisu predsjednici. Dobro, barem Bero. Evo, Bero je presmotan da bi bio ubojica. Taj samo zna sam sebe upucat u nogu. Naprimjer, pogledajte kako je samo briljantan kad u ime predlagatelja opoziva vlade izlazi za saborsku govornicu spreman da ciceronskim govorništvom zapali skupštinu i javnost protiv aktualne vlasti. Kao prvo, ne, moramo se. Moramo biti točni i precizni. Da, moramo, ali zašto su onda tebe poslali na izvršenje tog zadatka kad to nisu pojmovi koje možemo vezati uz tebe, Bero?
ali uspio razljutiti inače šutljivi kamen temeljac aktualne većine, čovjeka s gadnom optužnicom na leđima, Tomislava Sauhu. Vi ste spominjali o tome da bi vi htjeli ići na izbore jer želite vidjeti kolika ste točno truba. E pa sad ovako, kolega Bernardić, ja vas znam dosta dugo, ne morate ići na izbore da bi saznali kolika ste truba, a ja vam mogu reći velika ste truba. Ovo je boljelo. Mislim da Toma Zdravković da je živ bi rekao, e na ovo sam mislio kad sam pjevao pjesmu Dotako sam dno života. Ali evo stiže Beljak da spasi Teddy Bearu. Gospodine Plenkoviću, pa zar vam nije neugodno da vam jedan Saucha drži većinu? U bome taj Saucha je bitan kao prsten moći iz Gospodara prstenova. Saucha jedan da zavlada svima. Saucha jedan što traži i seže. Saucha jedan da spoji se s njima i u tami ih sveže. Zato ga je Beljak kao golum i poželio za sebe. Ali Saucha, baš kao i prsten moći, ima vlastitu volju. Pustite me na miru. Vi ste bili prvi koji ste mi neki dan došli razgovarati sa mnom da ne bi li ja pretrčio ponovo na vašu stranu. Pa kako vam nije neugodno? Da! Kako vas nije sram pozivati me da napravim ono što sam ljetos napravio već jednom, a? Odakle vam uopće ideja da sam ja u stanju tako što napraviti opet istu stvar? Zapitala se moralna saborska gromada i koncentrirana nakupina dostojanstva Tomislav Saucha. A kad se već pričalo o Agrokoru i 90-ima, jedan pokojni velikan bio je prozvan od oporbe u ovom časnom domu, pa je njegov sin i valjda najlošiji imitator u Hrvatskoj stao u njegovu obranu. Spominjete projekt 200 obitelji. Ja sad vama ponavljam, ako mi citirate bilo koga iz službene politike Hrvatske, HDZ-a, da je to projekt ikada spomenuo, ja svima vama u oporbi plaćam ručak. Svima vama. Plaća oporbi! Ma šta samo njima? Plaća svima! 152 zastupnika puta 4 kune koliko je porcija u saborskoj menzi. Za 608 kuna ih sve nahrani. Isus kad to vidi, vjerojatno si misli, p***aš mi mater da sam bar ja za tako sitne pare mogu nahraniti mnoštvo, e. Ali u Saboru taj dan bilo sve tako tmurno i ljutito. Bilo je veselih dijelova. Da je Živi zid na vlasti, ne bi vam trebala članska iskaznica HDZ-a da dođete do radnog mjesta. A da je Živi zid na vlasti, ja bi bio doma i spavao, a ne bio ovdje. Gospodine Jandroković, da je Živi zid na vlasti, vi bi bili uz nas i možda bi bili na istom mjestu. Ja ne bi. Jel to nudite koaliciju? Gospodine Jandroković, možda bi stajali pored mene kao što ste stajali pored Ive Sanadera i Jadranke Kosor, Karamarka i sad Plenkovića. Vrlo rado, kolega Pernar, zajedno vi i ja u HDZ-u kao nekad. Da, ne znam, ne kužim foru. Mislim da je problem u meni jer nemam tih 15 do 20 tisuća kuna plaću, pa mi onda dosta toga nije smiješno. Znate, računi, hrana, gorivo, pelene. Nikad se ne uspijem nasmijati na to. Stalno taj egzistencijalni pritisak. Hoću li imati dovoljno za ovaj mjesec za sve? Koliko ću bez padobrana skočiti u minus na tekućem, a? Da, sabornici jednostavno nemaju ti problema. Mislim, to im je ostalo im slogan. Malo su ga pokrali od bronhija. Sabor, lakše se smiješ. I tako poslije reda vrijeđanja i reda smijeha, redi da vidimo kako je prošla inicijativa neuspjele beta verzije vođe oporbe Davora Bernardića? Sada dajem na glasovanje. Tko je za odluku o iskazivanju nepovjerenja Vladi Republike Hrvatske? Molim glasujmo. Desetak minuta nakon ponoći 137 zastupnika provjeravalo je saborsku većinu koja stoji iza vlade Andreja Plenkovića. No nakon 15 sati burne rasprave neizvjesnosti zapravo nije bilo, jer premijer i dalje ima više nego dovoljnih 78 ruku. Te da Vlada Republike Hrvatske i dalje uživa povjerenje Hrvatskog sabora. Zaplješćimo, zaplješćimo! Osobito ministrici Dalić koja je izborila nastavak natjecanja, iako ni... A ne taj da. E, ta Dalić, da. E, ide dalje, iako mi još ne znamo tko je pisao Lex Agrokor. Ona bi rekla da to nije bitno, ali ja bi joj citirao Edu Majku. Ma bitno je, mala, bitno.
Da nije bitno, ne bi se skrivalo, ali eto. Šta kaže bagoviti šef oporbe? Je li ovo poraz oporbe? Pa prije svega, ovo je poraz Hrvatske da politička korupcija, trgovanje, kupovina mandata, ortački ugovori i tajni dilovi iza zatvorenih vrata mogu preživjeti u Hrvatskoj. To je poraz jedne demokratske normalne zemlje. Da, sad smo svi krivi, da. Gurni nas ispred sebe u prvi red i reci da smo svi mi krivi. Samo ti ništa nisi, da. Ja imamo još natjecatelja u toj disciplini, baci krivnju na drugog. Evo recimo predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović, je prvi put nakon što je osvojila izbore 2015. konačno sletjela na hrvatsko tlo i shvatila da nešto ne valja ovoj državi. Pa dobrodošli u Hrvatsku, predsjednice! Što vam se čini? Gdje je zapelo? Tko je kriv i što nam je činiti? Predsjednicu Republike u Županji je dočekalo cvijeće, no kad je krenula govoriti o vladi, nije mirisalo na dobro. Demografsko je pitanje, pitanje svih pitanja. Mi smo u izvanrednom stanju i traže se izvanredne mjere. Držim stoga da na razini izvršne vlasti demografska revitalizacija mora dobiti najviši mogući prioritet. Treba još jednom dobro razmotriti prijedlog proračuna za sljedeću godinu. Parcijalne mjere nisu dovoljne. A, predsjednica je bila u mom rodnom gradu i odmah je pozvala na izvanredne mjere jer smo u izvanrednom stanju. Pa mislim, kad čovjek dođe u Županju, to uistinu tako izgleda. U zadnjih 6 godina iselilo se po nekim procjenama 5000 ljudi. Mislim, ne zvuči puno, a kad je riječ o gradu od 13000 stanovnika, pa kad se oseli njih 5000, ti ostaneš bez grada. I što nam je činiti? Pomolit se Bogu. Kruh naš svagdanji daj nam danas. Spas iz izvanrednog stanja vidi u novoj društvenoj klimi i iskorištavanju potencijala kod mladih i iseljeništva. Pa mislim, to su te mjere. Eto predsjednica u Vukovaru, na otvaranju nove vojarne. Cilj Hrvatske vojske je vratiti postrojbe i u Sinj, Varaždin i Ploče, a razmještanjem vojarne u najistočniji dio Hrvatske vladajući se nadaju bržem razvoju grada i doprinosu dobrobiti za tamošnje stanovništvo. Da, tvornice su malo izvan mode, ali vojarne su sjajan model gospodarskog razvoja i ostanka mladih. Trebamo i turistima reći, dođite zbog mora, ostanite zbog prekrasnih vojarni. Dobra stara militarizacija društva. Eno, obilježili smo i 5. godišnjicu oslobođenja Gotovine i Markača. U katedrali, gdje su se u uniformama i sa stjegovima postrojile sve postrojbe iz rata. Isus bi bio oduševljen. Ne bi uopće uzeo bič i rastirao sve one koji su od kuće oca njegova napravili špilju ratničku. I bez obzira što i predsjednica Grabar-Kitarović i ministar Krstičević sudjeluju u ovoj militarizaciji društva, Isus im je ipak uslišao molitve. Kako i ne bi? Pa pogledajte samo tu eleganciju molitve. Kruh naš svagdanji daj nam danas. Spas iz izvanrednog stanja vidi u novoj društvenoj klimi i... Jaur nebesan mi ovaj Krstičević. Ko drži tak sklopljene ruke? Mala djeca, stare bake i ministri kojima je jako stalo da njihove informatičke kompanije dobiju poslove s državom. Recimo na opremanju škola za uvođenje informatike od 5. razreda osnovne. Analizirano je stanje postojeće opreme, pa će u drugom valu za 430 škola biti potrebno još 26 milijuna kuna. Pa vi i dalje ovako držite sklopljene ruke, a 26 milijuna kuna za nova računala ići će onima koji ispravno drže ruke. I budu u pravoj stranci, u pravo vrijeme, na pravom mjestu. To isto ne odmaže. Predsjednici su na njenim molitvama za izvanrednim mjerama zbog demografije s mjesta odgovorila nebesa, to je Banski dvori, koji su predložili nove demografske mjere. Sandra, vlada je osigurala gotovo 1 milijardu kuna za nove demografske mjere, možda najvažnije ipak tih 440 milijuna kuna za dječji doplatak, zatim 70 milijuna kuna za nove vrtiće, ali i 300 milijuna kuna za zapošljavanja novih odgajatelja. Ono što je najvažnije u stvari su dječji doplaci. U vladi su najavili ministrica demografije Nada Murganić da će po novom sustavu dječji doplatak primati gotovo 96 tisuća obitelji više, odnosno 156 tisuća djece. Isto tako postavlja se pitanje kako su se pronašli novci upravo za nove dječje doplatke, no ministrica kaže da upravo to plan vlade upravo stavljaju naglasak na demografiju s obzirom da ih je i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović kritizirala. I eto,
Predsjednica kritizirala, vlada poslušala, ljudi će dobiti doplatak. Da smo zlobni, rekli bi da je cijeli sukob insceniran, da se predsjednici digne rejting. Ali nećemo. Iako smo to upravo rekli. Ali mi to nikad ne bi zapravo rekli. Mada upravo jesmo. Ali ne bi nikad. Kao što ni Sanader ne bi nikad nikako mito uzeo. Nakon 11 mjeseci detalji gubitka arbitraže protiv MOL-a lagano cure u javnost. Hrvatska čini se ugovor s MOL-om iz 2009. odlučila srušiti na temelju sudskog postupka protiv Ive Sanadera, no iz Ženeve stiže pljuska. Prema onome što je objavljeno u medijima, arbitražni sud tvrdi da je krunski svjedok Robert Ježić nepouzdan. Pitaju se i gdje je 5 milijuna eura koje je morao vratiti, a tvrde da je u kreiranju njegovih lažnih iskaza sudjelovao USKOK. Smatraju da je sudac Ivan Turudić bio pristran, a u pitanje su doveli ključni dokaz snimku u restoranu Marcellino. Pa znali smo da imamo nesposobno sudstvo, državno odvjetništvo koje nije u stanju privesti pravdi ikoga na temelju dokaza, svjedoka, nestalog novca i mrtvih tijela što plutaju Jadranom i Dravom, ali da će s**at namještanje dokaza i svjedoka, pa to je skroz novi level retardacije. Mislim, ne znam sad da li da slavim ili da sam zgrožen. A ako sam zgrožen, da li da budem zato što su nesposobni namjestiti dokaze ili zato što to uopće rade? A ako sam zgrožen zbog toga što to uopće rade, onda sam stvarno zgrožen da je do toga moralo doći kod čovjeka koji je imao neobjašnjivo skupu kolekciju satova i stambenu zgradu koju je čiribu, čiriba, pretvorba prenamijenio u kuću. I takvom frajeru ste vi morali namještati proces. I šta kaže velika bijela lopina? Jel slavo dobitan? Tema je li do tih ugovora došlo korupcijom? Nije. To nam je rekao danas najveći i najvažniji sud, a to je sud Ujedinjenih naroda. A što kaže onaj najveći, ipak najvažniji sud? Sud Boži? Da, i mislio sam. No, dobro, ajde recimo da ima smisla što arbitražni sud kaže i DORH i USKOK i Ježici su muljali, ali snimka je iz Marcellina, montirana. Ja sam organizirao susret između njega i Hernadija. I taj susret je bio na javnom mjestu, u otvorenom prostoru, gdje smo znali da se snima, jer na ulazu stoji da je restoran pod video nadzorom, dakle na javnom mjestu. Da, ali nije to baš na otvorenom mjestu. Taj dio u Marcellinu je bila neka VIP zona, zaklonjena od pogleda drugih gostiju. A što s papirićem i baterijom mobitela? Dobro, što ste vi pisali na toj salveti? Što ste črškali? Vadili ste bateriju iz mobitela? Dakle, to se upućuje na neke... Vi ste pomiješali salvetu Tuđmanovu sa Pedi Ježdanu. Nije tu bilo nikakve salvete. Ja sam pitao jedan broj telefonski gospodina Hernadija, on mi ga je zapisao. Dobro, papirić je bio neki... Da, da, ne salveta. Dobro, nije valjda to sad najbitniji detalj iz toga. Nešto ste pisali, dakle, ja vas pitam što... Sad sam rekao. Molio sam ga da mi da jedan broj i on mi ga je zapisao i dao. Malo o salveti, skreni s teme i izignoriraj pitanje o vađenju baterije iz mobitela. Bar je to lagano mogu povezati s tim papirićem. Naime, svi danas na mobitele zapisuju telefonske brojeve. Ali ako ti, gle čuda, crkne mobitel uslijed vađenja baterije, a bože moj, onda moraš tražiti broj na komadiću papira. Logično, zar ne? Ali odakle to da je ta snimka montirana? Mislim, što? To je na arbitražnom sudu potvrdio neovisni stručnjak za videa kojeg plaća MOL. Da, jako sam sklon vjerovati takvim neovisnim stručnjacima kao i premijerima i vicepremijerima koje plaća MOL. Ta snimka je manipulirana i montirana. To je čovjek koji je vlasnik restorana priznao. Imate njegov sudski iskaz u Zagrebu i priznao je da je to radio i u dogovoru s nekim novinarima, jer u svemu ovome mediji nisu nedužni, u dogovoru s nekim novinarima i uz blagoslov USKOK-a. To su činjenice koje on rekao na sudu. Dakle, vi tvrdite da je vlasnik restorana montirao Absolutno. Tu snimku? To tvrdim i to on rekao, on je to priznao. Imate iskaz, možemo ga dostaviti, moja obrana će vam ga rado dostaviti. Kad sam ovo čuo, počelo me kopkat. Pa zar su stvarno svi mediji u Hrvatskoj 2012. bili toliko kupljeni i u želji osvetiti se Sanaderu da nitko nije prenio da je vlasnik Marcellina ustvrdio kako je snimka manipulirana i montirana. I krenem googlat, tražim ja tu tezu i nigdje to ne iskače. A di da nađem taj sudski spis? I kopam. Kad gle na YouTube-u svjedočenje Marija Čerhaka, vlasnika Marcellina iz 2012. 40 minuta. Pa reko, ne da mi se to sad preslušavati, ali
Ali ajde, mislim, šta je još 40 minuta pored onih 350 minuta dnevnika. I tako negdje na 30. minuti svjedočenja. Ovo je problem kad se konstatira da je montirana. To su nešto o čemu bi se trebalo voditi računa, ništa nije montirano. Bez komentara, bez komentara. A, izvolite. Na snimci se vidi dolazak, razgovor i kraj. A ako to traje sat i pola, ovo je 4,5 minuta, onda su u neki intervali maknuti. O tome govorim. Izvolite, formulirajte prigovor ako ga imate. Da, ne vidi se dolazak, vidi se samo početak, gleda koliko se sjećamo. Na to pitanje... U tom intervalu je negdje bio Ježić kojeg nema. Znači, nemoguće je da je izbrisan slučaj. To je vaša konstatacija. To je konstatacija. Moje pitanje. To je moje pitanje. Pitanje je kako nema Ježića, odgovor je da je vjerojatno snimka izbrisana. Tako dobro, govor. Ajde. Ko je skratio snimku na 4,5 minuta? Znate li tko je skratio snimku na 4,5 minute? Pa niko je nije skratio. Ostao je fajl koji je ostao, a ostale su stvari izbrisane. Mislim, stvarno, nemojte se ljutiti, ali totalno smo nitko na pogrešnim pozicijama. Nitko nije skratio snimku. Znači, jedino što je u spisu završilo je da nitko nije skratio snimku. To je čovjek priznao. I to je u sudskom spisu. I nije priznao nikakvu manipulaciju, a kamoli montažu. Ali dobri stari Sanader, mislim, šta ga briga? Samo Blefarski kaže kako je čovjek to priznao na sudu, ali nije. A to je okej. Okay. Čovjek kad se brani smije lagat, baš kao i njegovi odvjetnici. Evo recimo, Sanaderova odvjetnica u slučaju Agrokor. Utjecaj politike na DORH da progoni Todorića. Na izvjestan način utjecaj direktno politike, jer mi nemamo ništa protiv toga da se određuju budžeti za državno odvjetništvo, USKOK i njihov rad na nekoj bazi koju mi zapravo ne možemo ni kontrolirati. Međutim, jednostavno sam osjetljiva na činjenicu kad neko kaže da za progon te i te osobe utvrđene činjenica u tom postupku koji će se voditi protiv neke osobe su potrebna dodatna sredstva. To je jednostavno nešto što mene odmah ovako malo naježi. Da, mene isto naježi. Da bi DORH formulirao takav zahtjev prema vladi, da može progoniti Ivicu Todorića i da im za to treba 5 milijuna kuna. I ajde, ne bude lije, nađe to odobrenje gdje poimence spominju da žele Todorića progoniti. I evo šta piše. Odobrava se tih 5 milijuna kuna za troškove smještaja dnevnica, putovanja zamjenika i drugih županijskih državnih odvjetništva, angažmana financijskih stručnjaka i vještaka, te financiranje ostalih radnji u cilju utvrđivanja činjeničnog stanja u predmetu vezano uz moguće nezakonitosti u koncernu Agrokor. I nigdje tu se ne spominje Ivica Todorić i njegov progon. Nigdje se ne spominje Todorić. Samo moguće nepravilnosti. Čak ni ne piše nepravilnosti, već moguće nepravilnosti. Ali za bullshit jedna, već i od filma kojeg sam spomenuo na početku emisije, ipak je zadužen buduće bivši VD predsjednika HNS-a, Predrag Štromar. A danas je u našem programu, odnosno je HDZ-a i HNS-a, komentirao i potpredsjednik vlade Predrag Štromar. Najavio je usvajanje Istanbulske konvencije, negirao ulogu Vladimira Šeksa u formiranju nove većine i ustvrdio da se rješava problem presporog donošenja odluka u vladi. I danas smo imali tu temu na zatvorenom dijelu sjednice vlade. Taj proces se ubrzao. Gospodin Šeks i gospodin Vrdoljak nalaze se svaka 2 do 3 mjeseca pošto su osjećani i komuniciraju. Ja to znam i možda evo prvi put sad to govorim jer razgovaramo, ali nisu nikad imali temu o preslagivanju. Koji ludi napada iskrenosti. Kao evo ovo je prvi put u javnosti, pa da frajeru. Šta, nalaze se Vrdoljak i Šek svako malo. Ali nije to preslagivanju, naravno da ne. Ono dva osjećana nađu se u tvrđi, bok lega, disi, hoćemo do Joze Trovača na jedan hamburger pa na pivo. Pa kako onaj tvoj Ledo frižider? A dobar je Šele, pijanduro stara, kako tvoja jetra? Joj, što bi Savka Dapčević kurac rekla da nas vidi zajedno. Prestanite lagati.
Doviđenja.